Tahir Delić Tašo, mostarski pjesnik u čije su stihove odrasle generacije u ratu, moj današnji sagovornik. O vremenu prije rata, danas, ali i danima koji dolaze, Tašo govori emotivno, poetski i sjetno. Tašo, na početku hvala za izdvojeno vrijeme za ovaj razgovor. Evo, za ove mlađe generacije, kažete nešto o prijeratnom Mostaru, dakle 70. 80. godine. Kakav je Mostar bio, kako se živjelo? Prije svega da pozdravim sve slušaoce. Narode moj, valjda će nam biti nekada dobro, a sad ova situacija je da te Bog sačuva. Mostar je bio jedan fenomen gdje su postojale dvije nacije, mislim, sad kako ćete me shvat, jedna je nacija bio Mostarac, druga je Papak, no međutim, došli divlji, otjerali pitome i dešava se ono što se dešava. Kazali ste, dešava se ono što se dešava, nažalost desio se rat. Rat koji je utjecao na sve nas. Mnogi su doživjeli lične tragedije, tragedije svojih porodica, među njima evo i vaša porodica, u ratu ste izgubili svoje najmilije. Djeca sam izgubio, majku, dvojicu, braće, ostalo sve po logorima, a ja sam teški ratni vojni invalid, 90% ratni vojni. Dao sam u borbi sve. Dao sam kroz pjesme sve. Ne znam više, ne znam šta bi više za ovu zemlju dao. Nisam tražio nikakvu protivuslugu, ali da nemam uslove za daljnji život, bar normalne, to ne mogu da shvatim. To sam vas htio pitati. Je li vam se grad Mostar na bilo koji način odužio za sve ono što ste uradili? I kao borac i kao pjesnik, ja sam svjedok i na internetu su postojali ti dokumenti vašeg i logorovanja i vaše zalaganja i kao borac Armije Bosne i Hercegovine i poslije kao pjesnik. Jeste. Da li vam se grad Mostar, da li vam se iko odužio na bilo koji način? Sanele, fino je to pitanje. Ti ga postavljaš koji znaš odgovor. Ni u kom smislu riječi. Ni moralno, ni materijalno, uopće, ni u jednome segmentu. Nisu ljudi. Dobro, mnogo zahvalni sa Imanet, kažemo, svog predsjednika ratnih vojnih invalida moji radi manifestacija to je, i to. To od, od ostalih ništa. Evo, i sami ste kazali, napisali ste hiljade pjesama, posebno su nam u srcu se i duš urezale one pjesme napisane u ratnom periodu. Opjevali ste brojne zlatne Ljiljane poginule u ratu, mnoge heroje, bitke, uspjehe, akcije Armije Bosne i Hercegovine. Ja moram reći, napisali ste i pjesmu o mom ocu Mehmedu Kajanu, mog oca ste lično poznavali, bili ste tog 2. juna 92. godine s njim kada je poginuo. Pa evo nekoliko riječi mi kažete, molim. Sanele, kažeš, opisao si borce, opisao sam moju braću. Moje suborce, baš primjer tvoj otac. Čovjek pošao je da brani svoju zemlju. Izgubio je život, dao je sve, ono najdragocjenije je dao. Pogodila ga je u predjelu vrata. I on je pao, prvi ja sam poletio, jer udaljen sam bio od njega možda jednu 50 metara, poletio da spao. Da raja nisu skočila i mene, oborila, i ja bi za njih poginuo. Jer tolike su granate ispale da je to užasja. E onda me čini baš da su raje očila sluke, da obavije se ti majku i to. Evo, i hvala ti zaista, Tašo, još jednom što si napisao ovu pjesmu. Čuje, Sanele, važno je da ostane tvojim pokoljenjima, od tvoje sese. A pogledaj što je golemo, tvoj zet Miliji. Ja sam i od njegovom ocu, šerifu Kusoviću, koji je bio suborac i moj i tvoga oca. I ta veza je razvitak i heroj stalo u Mostu. Oboje, da kažem, tu se spominje. Više heroji su Fadil, Hika, Zoka, Šela. To je, da kažem, otac Milo. A pogledaj, ima opet dvoje tvoje lučana tvoje. Derva Begić. I što je dole, da kažem, sluke.
Dervaj ti sa dvojica braće, strašno su lopte igra. Malo se sjeti, stari ti je pričao. Onda, Mohađić, znaš ko je, Sacarine, Braco, Repak, isto Sacarine, Sanele, isto što sam učinio s pjesmom tvoga oca, tako je bilo i razbitak. Ja Sanele uzmem, napišem, da bi pjesmu tu racodiju, melodiju napravio Slobodan Kike i Krnjević. On je napravio isto stari muz, kad se otvorio isto moj pjesmu, on komponuo. A Amra Dugali sa Nosačkim kisama otpjevala je Milo Maraus, a Ražba napravio. Tako da ću kažem da je to sve spontano došlo, ja sam napisao tu pjesmu. Kažem ti, Sanele, je toliko vidiš, poslije te veze ostaje, evo ti primjer prvi ti. Ti si, da skarim, djece mog suborca, toliko si bio vezan uz mene, iz moga braća u ratnom studiju. Ali golemo je Sanele, ja se sjećam prilikom snimanja mojih pjesa. Ti bi stao ondje na vrat, ili kad bi ja emisiju imao na vrat, ja bi stao i gledaš da ti kažem, a koliko sam ti puta suze u očima. Znaš, to je zato što ja kao i hiljade ljudi u Mostaru i širom Bosne i Hercegovine osjećamo tvoje pjesme srcem, jer znamo da su tako napisane. Pa normalno. U stvari istina. Ja sam dosta puta imao jedno i moje pjesme i će istina svakom je svijeta, iako zna da voli. Evo sad ja tebi postavljam pitanje. Kako si ti zahvalu dobio kao dijete toga borca, koji je dao ono sve što je mogao dati najdragocjenije život za ovu zemlju. I šta? Kakva je zahvala? Ostavili su ti majku sa vas dvoje tića, šta dalje? Ti si tipični tip svoga oca. Hajmo se vratiti unazad. Ti si kod djece došao u ratni studio. Poslije rata borio se mikrofonom i olovkom. Sanele, na svašta si nailazio. Čak i život je bio u pitanju. I šta na kraju? Sve se to zaboravi. Ja ne mogu to da shvatim. Pošao si, krenuo si, da ti kažem, u borbu protiv tih idiota, gdje ti je glava stotinu puta bila u pitanju. Fašizam. To si ti doživio. Doživio si na svoje kože. Čovječe Boži. Napisali ste pjesmu i o radiju Bosne i Hercegovine, ratnom studiju Mostar. Uz sve ostale pjesme, taj radio je puno, puno značio ovim stanovnicima. Danas, nažalost, evo i radio Mostar je ugašen. Sanele, sve je to politika. Sušili su stari most. Sušili su Veleža. Slušili smo, da kažem, ratni studija koji je bio duh ovoga naroda, dao im volju za život. Pa oni su stijeli da, evo, Vele se povratio, stari most, ali bit će, da kažem, radio televizije Mostar, to ti garantuje. Pola, sve će doći na svoje. Volio bih sada da mi pojasnite kako dobijate inspiraciju za vaša brojna djela. Prvo, od mozga ide na usta. Sa usta na ruku, s ruke na olovku. To znači osjećaj. Jedna pjesma je jedan dio, segment iz života čovjeka. Da li je to ljubav, da li je to prijateljstvo, da li je to od voljenoj zemlji, od nekome čovjeku. Ti trebaš napraviti metriku. Ja ću ti dati jedan primjer. Meni se je desilo nešto što nikad nisam mogao osmijati. Na bratovoj sahrani, moga Ilija, ti bio tijeko otac. Zajedno smo noći i noći proveli zajedno u ratnom studiju, imali stotine i stotine dežura. Da bi ljudi znali o kome se radi vokalni solista Mostar Serdar Hrvina. Na njegovoj sahrani ja sam uzeo da pročitam pjesmu posvećenu njemu. Okrene se lijevo desno, kako vrijeme brzo leti. Hej živote, srećo, tugo, pjesmi srce ja posveti. Cijeli život sabrao sam u sve pjesme, u sve rime. Kada odem s ovog svijeta, nek spominju moje ime.
sa pjesmom sam drugovao, uz pjesmu sam tugovao, na vrhu sam nadmu bio, pjesmi život poklonio. Kad slušali pjesmu ovu, opjevano sam se žara, kažite nam, kažite i pjevao nam, iza, Delić iz Mostara. Počeo je aplauz, nasajala mi se ona, ali to su ti osjećaji ljudi u tom trenutku, to. Da ne može čovjek sebe kontrolisati. I mnogo mi se puta desilo na raznoraznim manifestacijama ljude, nikad nisam vidio svojim očima. Prilikom interpretacije mojih pjesama posle završetka, trče, ljubi me, grli. To znači, Sanele, ako te je narod prihvati, i ako narod prihvati tvoja djela, e onda možeš reći u redu. A narod vas jeste prihvatio, dokaz su i brojni festivali na kojima su vaše pjesme odnijele prva mjesta, na kojima su zapažene najbolje nagrade publike, a čini mi se da, što sami kažete, kad publika prepozna, to je najbitnije. Od pjesme Majka, nezaboravne pjesme. Majka je pjesma koja boli. Iako su vas dosta tu pjesmu slušali, bila je 10 godina prva na topit listi, ja ću riječima svojim ispričati. Svako dijete ovog svijeta grije sunce žarko, kad je plačno ili veselo, svako zove majku. Trag samoće život prati, tužnu priču piše, prijatelja kao majku neću imat nikad više. Gdje god sretnje staru nanu, poljubim je ruku, u mom srcu ogan planti, misli majci vuku. Blago ono koje ima, meni pusta želja osta, majka uvijek gdje ti treba, majke srcu nikad osta. Ono što je meni tašo fascinantno je, evo mi sada sjedimo ovdje na Mostarskom sunčanom danu, i vi nemate papir nijedan ispred sebe. Sve stihove govorite iz glave. Evo i sada u pauzi, vi ste meni kazali nekoliko svojih pjesama iz glave. 90% pjesama je mojega. Ne bi ja bio mostarsko dijete kad ti ne bi jednu pjesmu rekao, a to je o zrušenju staroga mosta. Kad ga rušit naumiše, možda jadni nisu znali, nije stari od kamena, on je dijete, čovjek, žena. Iz topova vatra sjeva, zvuk granata nebu para, dok niz kamen krce slijeva, starina mi progovara. Posljednje mu slušam riječi, on će tiho meni reći, Neretva je moja dika, spasit ćemo od krvnika. Evo to se i dogodi, sloboda se naša rodi, iz Neretve staro vlade, da ga ljepšega izgleda. Sjetim se tih stihova, sjetim se tih pjesama, koliko se nam sve me asocira i sjetim me neko vrijeme zaista kad smo svi bili kao jedno. Žao mi je što se sve to urušilo i što je danas ovakva situacija kakva jeste. I evo što ljudi poput vas proživljavaju ono što proživljavaju, umjesto da ste vi danas u školskim učionicama pred djecom, da recitujete svoje stihove, da djeca u stvari vide vašu ljubav prema ovom gradu, prema ovoj državi. Sanele, i dječje pjesme. Pjesme za manifestacije, zabavne, narodne, u stvari od A do Ž. Svjetski dječji hit, Nikada nisi sam. Ja sam tu pjesmu za 5 minuta napisao, a ta pjesma je postala svjetsko djelo. Kome je da kažem riječ? Kome je da ispričam snove? Osjećam negdje daleko, srce me umirno zove. Kad znaš da teško ti je, kad misliš da si sam, pruži mi ruku ljubavi, ljubav ću da ti dam. Koliko ljubav tražiš, veliku, do plavog neba, čovjek, čovjek uvijek ljubav ću da ti kad treba. Nemoj nikada patiš, jer patnja zna da boli, na ovom svijetu postoji prijatelj koji te voli. Niste samo vi, Tašo, pisali pjesme, pisali ste i romane, pisali ste i brojna druga književna djela i za vas je zaista jedan zavidan spisateljski književni. Osam knjiga. Pa i od bratu sam svom napisao knjigu Pjesmi život poklonio, baš po onoj pjesmi koju sam prije recitao. Pa onda Ratne sudbine, 3 dječaka, a pisao si me za Mostar nekada. I tu sam knjigu napisao, u stvari roman, O Mostaru, O Mostaru.
kako se je nekad živjelo poslije rat, u ratu dešavanja koja su svakome poznata i poslije rata dešavanja. Evo, također volio bih da mi kažete da li imate nešto u planu? Ja imam toliko rokovnika napisano mojih djela da bi trebalo nas trojica da ponesemo toliko djela. Sve to ima u arhivi Hercegovine. Od prve do zadnje knjige. Jer pogledaj, moramo spomenuti jednog Zlatka Serdarevića koji je, da ti kažem, arhivirao svako moje djelo. I čak kad je Edo Čerebić profesor bio direktor arhive, to je sve u arhivi. Ja se uopće ne sekira koliko se krađa mojih pjesama. Sad ću da ti jedan prije prvo glasanje u Mostaru. I sada Marokanac jedan u ovom Esporu. Drugu pjesmu moju sa Iliđe, da u dženec i džene, ja počeo pljevući. Kad on meni, stani. Prepoznao ja? Ne, stani. Ja ćem, šta je? Tačno, taj pjesma u Maroku, hit u Maroku. Ja ovako što, ja ćem, čoveče Bože, to je moja pjesma, da skažem sa Iliđe. U Maroku, hej. Šta mi se dešaje na pjesmi, pismo majci? U Srbiji hit. E, nisam muran, sluša i zove. Beograd i govori, vola kako vas nije svi predstavlja da je vaša pjesma. Vidite šta je, šta se viće muni, svak osvakoga krade. Sane na stotine djela je moji ukradeno i drugi pjeva. Pa evo, upravo zato i radim ovaj intervju kao još jedan dokaz vaše autentičnosti, originalnosti i svega onog što ste uradili. Kako ono nevet pa teče? Opa, cik cak je. Ko će krivu Drinu ispraviti? Tu ste u pravu. Moj Sanele. Tu ste u pravu i sam sam se s tim bezbroj puta susreo. Ma bola, evo, da ti nešto kaže, ko novinar, koliko si ti djela izi. Dosta su tvoja djela koristili da bi, da ti kaže, naveli kao svoje. Sanele. Vlada bez zakonja. Tako je i gotovo. Želim zaista da vam zahvalim na ovim iskrenim pričama, emocijama koje ste pokazali i nadam se da ćemo se susresti još koji put zabilješiti vaša svjedočenja. Sanele, hvala ti i pozdravljam ponovno slušalce i kažem, narode moj, bit će bolje.